Ćao, čao, dobrodošli u novi video. Nisam napravio video bukvalno četiri mjeseca, tako da mi malo ovo akvord ali... <applause> Radimo pikems za World Ovo će bukvalno gledati 2000 ljudi, tako da... Ako... Ako že uživate u ovome, bacite like. Ako bude hiljadu lajkova, napravit ću i za play-in. Ne, za play-off. Tako da... Ajde, da... ajde da napravimo moje uh pikove. Znači, iskreno, gledao sam ovaj play-in, mnogo sam se napalio na LOL. Znači, actually, mnogo sam uživao u tome da gledam ovaj, da gledam LOL. Uh, uh, Prošli su Team Liquid, PSG Talon, UL i LGD, ali mnogo, znači, gameovi su bili insane kvalitet. Znači, kvalitet gameova je bio vrhunski, znači, stvarno sam, like, uff, uff. Bilo stvarno, stvarno insane. Tako da, ajde da počnemo sa grupom A sa grupom A, Team Liquid, NA, automatski idu na treće mjesto, znači, evo, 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 čekaj, brzinski, evo, brzinski ću, brzinski ću. Brzinski, mač esports, iskreno ne znam ni jednog od njihovih igrača, Team Liquid, uh, Team Liquid, treći sid iz, treći seed iz, uh, iz NA-a, popoliči su dobri, ali, ne mislim, mogu da iznenade par gejmova, ali ne mislim da imaju dovoljno dobar kvalitet da upsetuju Sunning i G2. G2 je ono, ja sam G2 fanbe, razumete, G2 do kraja ide. Ali, uh, mislim da jednostavno nemaju dovoljno, jednostavno dovoljno skila da pobede G2. Onako, vidjeli smo šta im, šta im G2 radio na MSI-u, znači da se ne lažemo... E, pre, prebili su ih. Iako je bio malo drugačiji tim, ali nebitno, razumeš još uvek treći seed, uh, Sunning, verujte mi, ovi koranci su insane, ne koreanci, kinezi su insane, tako da ovo bi bilo realistično kako bi grupa A trebalo da izgleda, Liquid ima male šanse da upsetuje standings između G2 i Sunning, ali mislim da mogu samo jedan game da uzmu od četiri, Suningu ili G2, tako da preposledam da će Mo moć ode e, Mači do ode 06 tim likvida će biti dva vina od Mačija i da će uzeti jedan game G2 ili Sunningu, znači to je to je moja pretpostavka. A G2 nadam se flawless run. Okej, okay, idemo na grupu B. Grupa B Rogue, JD Gaming PSG i Danwon. Danwon prvi sid iz Koreje, JD drugi sid iz Kine, uh, uh, PSG talon uh, iz Playna i Rogue treći sid iz Europe. Tako da mislim da PSG Talon vidio sam dosta kvalitetnih stvari iz od PSG Talona, ali jednostavno mislim da su ušli u grupu smrti. Mislim nije baš grupa, grupa smrti zbog rogue ali Danvon i JD Gaming jednostavno nema šanse da će da dropuju, da neće biti prvi drugi. Znači nema šanse, jednostavno baš dva predobra tim Danvon, znači gledat sam slušati ja fan bojem Dragon X, Dragon iz iz Kerija i Deftano, baš sam veliki fan bi njihovi na bot lane Vidio sam šta su im uradili na finalu, znači vidio sam šta su im u finalu radili. Da, da sam bilo koji tim, ja bi se plašio Danvona. Znači Danvon je zastrašujući Tren, u trenutnoj formi. Znači ne znam kako će nam volit da izađu, ako izađu iz forme koji su bili na Koreji finalu... Uuuh, a bit će ovo, ovaj, znači ovo ovaj je mnogo interesantna grupa, iskrat, mnogo, mnogo, mnogo interesantna grupa. Znači, jedan sat ujutru je i mnogo sam hype, znači hype-o brate vrate Worlds, hype-o Vol znači bukvalno je za koliko, za šest sati, ne znam da li vidite, vidite, za šest sati, burit ću, ću se da gledamo, bit će insane. Uh, tako da mislim da čak Rogue, ne ne ne, mislim da je Rogue dovoljno kvalitarno na pobjeri PSG Talon. tako da, preposlijem, znači ovo mi je druga pretpostavka mislim da ovdje Evropa neće moći da pobjedi, jednostavno tu insane, preći su dobri, JDG Gaming. Uh, idemo, grupa c c c, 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 c. Uh, Genji, uh, treći seed iz Koreje, sam sigur, Da, da, treći seed iz Koreje. Fanatik, drugi seed, LGD Gaming... Uh, uh, ovi iz Playna su ušli i TSM, prvi seed iz uh, na Slušajte, slušajte, okej, okay. grupu C, grupu C ću ići malo ludo. Znači, malo ludo. Genji, ću staviti ovde. TSM, ću staviti ovde. I stavit ću ovako. LGD me nije impresionirao kako igraju. Mislim da su igrali poprilično loše. Fnatic... ja... A, bude, znaš bi stavio možda Fnatic iznad TS, iznad genji Genji me nije impresionirao mnogo. Vidio sam ih u finalu igli su protiv SKT, ja duđu, to su u Gauntletu. Nije bilo... Toliko je impresivno, bilo je nice. Al... Navijem za TSM. Znači TSM mislim da možete izaći iz grupe, znači najzad, a... Zašto bi za TSM, bukvalno samo da mogu da čentam ono TSM, TSM, realno imaju mnogo dobro čent. A i fanboy sam nekako, Bjergsen ono al ali bili su mnogo shaky, znači... TSM me razočarao, bukvalno nisu bili na World ali svaki put sam navijao za njih i svaki put su me tako da mislim da će ovaj put da NA Hopes da oni drže barem do polov uh, barem do četvrtine finala. Mislim da imaju poprilično dobru grupu za TSM. Tako da, ovo je, moja ovo je malo ludo, znači ova grupa C, ne morate se slažiti da sam njom, ali pesno sam i ono, jebi ga, svaki put sam grešio na favorite, ali mislim da, mislim da će ovo biti, ali fanatike mislim da će upsetovati Genji, moguće, znači nadam se naravno, došli sam iz EU, EU, EU Pride. Flyquest, Dragon X, Top Esports, Unicorns, Flyquest, uh, drugi seed iz Amerike. Uh, oni su dobili Liquid. Uh, Dragon X, drugi tim iz Koreje, znači mnogo dobri botlin mi je predobar. Top eSports, uh, to su, ja mislim, prvi seed, ovo je prvi seed iz Koreje, uh, iz Kine. Znači, na badači, support im je freak. Znači, freak koliko je dobar, ono, zver. Unicorns of Love, chat, uh, iz... Uh, Plane, uh, Rusi. Tako da, FlyQuest ja mislim da ima dosta dobrih kvaliteta, ali... Čekaj, ček da samo stavim, samo da stavim ove, brate, odmah na, na njihovo mjesto da zaslužio. Prvi skina, iz Kine, ne, ne, nećemo baš da, neću baš da komplikujem sa tim. Uh, X, poprilično sam siguran će biti drugi, ali ovo mene čudi. Znači, FlyQuest drugi iz Kine. UL igra poprilično dobro ovaj plain stage dobro. Ali još uvijek mislim, još uvijek mislim da je bilo malo sreće. Ali imaju mnogo lud playstyle i mnogo mi se sviđaju kada ih gledam, ali onako po meni mislim da će FlyQuest da ih edge outu za treće mjesto. Tako da ovo mi otprilike, moj mislim da se neću predomisliti za sljedećih 6 sati, ali znači, evo šta bi ja vam preložio znači, ovo tu bi možda zamenio ovo tu bi možda zamenio TSM, možda, možda čak bi, možda čak bi, znači ovo tu su top 3, ja mislim da će LGD da bude zadnji, možda čak i Fnatic bude zadnji, ali mislim da će ova top 3 da bude. Ovo je poprilično sigurna grupa, ovdje možete zameniti 1-2. Ovo tu možete zameniti 1-2. Tako da, ovu tu, uh, ovu tu grupu ide malo ludo. I ovu tu grupu... Ća... neću, neću ludo, neću tolko ludo, neću ludo, ludo. Tako da hvala vam puno ako ste do kraja uh, ostali, znači bacite like, bacite sub i nadam se da ćemo se vidjeti u knockout stage -u, da ću pogoditi, nadam se većinu da dobijem se ove celebration pikem ona pare brate, ono za svoj shop. Tako da, da, hvala što ste gledali, evo ja vam poljubac jedan, evo u, u mikrofon, jedan, lepi, ASMR.